Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji, s nama je danas Don Edvard Punda, profesor fundamentalne teologije na splitskom KBF-u, župnik konkatedralne župe Svetoga Petra i dekan konkatedralnog dekanata u Splitu. Don Edvarde, dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija, dobro vas našao, hvala na pozivu. Evo, rekao sam u uvodu da ste profesor fundamentalne teologije, pa što je u stvari fundamentalna teologija i je li teologija uopće danas relevantna i ako je, na koji način je? Pa evo, fundamentalna teologija je jedna grana teologije, kao što sam ime govori, na neki način temeljna teologija. Možemo reći jer se bavi temeljnim stvarima naše vjere, odnosno pitanjem Božje objave i vjere, odnosno čovjekovog odgovora Bogu. Sigurno da je teško ukratko elaborirati što bi sve bila fundamentalna teologija, što sve spada u fundamentalnu teologiju. Ja studentima volim napraviti nekako uvodnim predavanjima poveznicu između fundamentalne i dogmatske teologije, pri čemu na neki način stavimo naglasak dogmatska teologija kao teologija koja se bavi sadržajem naše vjere, onim što vjerujemo, u što vjerujemo, a fundamentalna teologija, dakle, uključuje ta pitanja, ali je posebno zanima pitanje kako vjerujem, zašto vjerujem, odnosno što se događa u onome tko vjeruje. I također to pitanje objave, dakle, bavi se činjenicom da Bog govori čovjeku. Dakle, da je Bog prisutan u ljudskom životu, u ljudskoj povijesti. Dakle, zanima je ta činjenica. Kako to da se to događa, što to sve sa sobom nosi. To je nekako ukratko rečeno što je fundamentalna teologija. Na koji način Bog govori čovjeku? Pa evo, Bog govori čovjeku, službeno to kažemo, riječima i djelima, i o tome nas svjedoči temeljno Sveto pismo. Govori nam po svojoj riječi koja je sadržana u Svetom pismu i tradiciji. Sam se objavio, rekao sve o sebi u Isusu Kristu, ali također govori nam, to je vrlo važno, govori nam u događajima našega života, govori nam po sakramentima, govori nam po drugim ljudima, govori nam po našem križu, po našim iskustvima i tako dalje. Ali ključna stvar je za mene razumjeti to da Bog govori po svojoj riječi, sadržano u Svetom pismu i tradiciji, po crkvi, sakramentima, ali i u događajima našega života. Dakle, na neki način nema trenutka u kojem nam Bog ne govori. Govori nam i svojom šutnjom, govori nam kada ništa ne razumijemo događaje našega života, govori nam kada se osjećamo dobro. Tako da Bog, može reći, kao što neprestano sudjeluje u stvara i sudjeluje u stvaranju, tako Bog neprestano i govori čovjeku. Baš se u Rimu raspravlja o tome na koji način sve Bog govori čovjeku, odnosno kako ljudi mogu razumjeti taj Božji govor na sinodi o sinodalnosti. Pa što je u stvari sinoda, što je sinodalnost, što je sinoda o sinodalnosti? Sad ne znam koliko se o tome raspravljalo u Rimu, na što točno mislite, sigurno se i o tome raspravlja i raspravljamo o tome i u teologiji. Dakle, u svakom slučaju, sinoda o sinodalnosti želi razumjeti Božji govor čovjeku, to je sigurno. Dakle, želi razumjeti tu činjenicu da Bog hoda s čovjekom, ako je sinoda, dakle, dolazi, to smo već puno puta čuli, sin hodo, zna zajedno hoditi, onda nije riječ samo o tome da hode zajedno ljudi međusobno neko zajedništvo, nego da Bog hodi čovjek, onda je Bog prisutan u ljudskoj povijesti. Dakle, u tome smislu možemo reći, sigurno i sinoda govori, i to je zapravo u temelju sinode. A što bi bila sinoda? Pa eto, ukratko je riječ o jednoj instituciji unutar crkve koju je utemeljio Papa Pavao VI nakon Drugog Vatikanskog koncila, zapravo kako bi se preko nje mogli ostvarivati misli nauk Drugog Vatikanskog koncila, posebice o kolegialitetu biskupa i o razumijevanju crkve kao Božjega naroda na putu. Ali također sinoda se može razumjeti kao sinonim, istoznačnica za crkvu. Dakle, crkva kao zajednica ljudi koji su
okupljeni oko iste stvari i zajedno hode prema istom cilju, okupljeni oko iste stvari, oko svetoga, oko Boga i zajedno hode na istom cilju. Tako da sinoda o sinodalnosti bi u tome smislu značila razmišljanje o naravi crkve, o samoj crkvi, razmišljanje o tome kako je Bog danas prisutan u nam, u našem životu, kako je Bog danas prisutan u crkvi, koji su izazovi koje ima crkva danas, na koji način crkva može pomoći da, da najprije njeni članovi, a potom preko crkve da i drugi upoznaju Božju prisutnost u povijesti, upoznaju činjenicu da Bog hoda s ljudima, da je prisutan u našem životu. Dakle, sve su to onako na široko govoreći teme o kojima se raspravlja na sinodi, o čemu govori sinoda o sinodalnosti. U tome smislu ta sinoda i želi promišljati o poslanju ljudi unutar crkve, o zajedništvu, o našem zajedničkom poslanju, a to je poslanje koje imaju kršćani da navještaju Božju riječ, da navještaju evanđelje, da, da svjedoče da je, da Bog ljubi čovjeka, da je, da je poslao svoga sina da nas spasi. Evo, o svemu tome na neki način govori sinoda. Dakle, o onome što je u samoj biti crkve i što crkva svako uvijek zapravo treba nekako obnoviti. I to postoji, vi znate i sami tijekom vaših studija teologije, postoji ta jedno pravilo Ecclesia Semper Reformanda, dakle crkva se trajno obnavlja i ona se obnavlja i u ovome smislu da neprestano mora preispitivati svoje poslanje u današnjem svijetu, koliko odgovara na Kristov zahtjev i tako. I u tome smislu dolazi sinoda o sinodalnosti. A u kontekstu te sinode o sinodalnosti je održan zapravo i sastanak župnici za sinodu. Vi ste bili u ime naše biskupske konferencije, pa kakva su vaša iskustva s tog susreta? Da, to je ova sinoda, ona traje već nekoliko godina, zapravo od 2021. i ima nekoliko etapa, tri velike etape. Prva je bila zapravo osluškivanje Božjega naroda, gdje smo svi nekako radili, pa upitnici na razini biskupija, župa, donosili su se sažeci s obzirom na te upitnike, pa je onda to svaka biskupija elaborirala, pa se slalo biskupske konferencije, onda se napravio nekakav nacionalni sažetak, sve se to slalo Svetoj stolici. I onda, nakon toga, nakon što su se prikupila sva ta mišljenja, istraživanja, recimo, krenula je druga etapa, ona se zove razlučivanje pastira i unutar te druge etape postoje dva velika momenta. Jedan je bio prošle godine u listopadu, dakle kada su sudjelovali biskupi, predstavnici svih biskupskih konferencija, dakle sinodalni oci, i tu su prvi put bili uključeni laici sa pravom glasa i žene, i recimo Papa Franjo imenovao jednu ženu redovnicu kao potajnicu sinode. I onda na toj sinodi je nekako došla ideja, župnici su nekako spona između, tako se kaže, baze i pastira, i oni su odradili dobar dio posla u tom prvom dijelu i prikupljali su mišljenja, sudjelovali su sami, ali možda bi bilo dobro da ovdje čujemo župnike. I u tome smislu je organizirao se susret, internacionalni susret župnici za sinodu, u kojem je bilo negdje 200 župnika iz čitavog svijeta. Tako da, evo, na način, broj župnika je određen prema, kao što i broj biskupa na sinodi, prema veličini pojedine biskupske konferencije. Tako, recimo, biskupska konferencija do 25 članova mogla poslati jednoga predstavnika, do 52, do 103, onda više ostao ovaj četvoricu. I na taj način se bilo, kažem, 200 župnika i 100 zemalja. I moje iskustvo da je to bio jedan predivan susret u kojem se najprije moglo kušati živjeti zajedništvo između među nama. Dosta smo intenzivno radili od ujutro do navečer, dosta susreta, predavanja, ali temeljno je bilo da možemo govoriti svoja iskustva i da možemo slušati drugoga i onda na osnovu toga donositi nekakve
razlučivanja, prijedloge, zaključke koje smo kasnije sažimali i slali u, zapravo to će biti to što smo mi recimo na neki način radili, zaključili, to će biti jedan od materijala koji će sada biskupi u ovom zadnjem dijelu te druge faze dobiti za listopad ove godine na, na sinodi biskupa u Rimu. Ako za mene jedno vrlo lijepo iskustvo, nekako ga osjećam i kao dragocjeno iskustvo i za moj svećenički život, svećeničku službu. Živo iskustvo, nas je u toj radnoj grupi u kojoj smo bili, bilo 11 svećenika iz, iz Slovenije, Mađarske, Italije, Bugarske, Kostarike, Brazila, Oceanije, Južne Koreje. Tako da je bilo u tom smislu jako, jako lijepo, dragocjeno iskustvo moći čuti njihovo kako žive svoje poslanje, kako živi crkva u njihovim zemljama i ovaj, na taj način osjećati se i obogaćen, ohrabren. Ono što je mene nekako od početka zadivilo jest raspoloživost tih svećenika. Dakle, vidjelo se kao da svi imaju nekako povjerenje u sinodalnu dinamiku koju živi i potiče Papa Franjo danas, koju crkva živi. Znači, nije bio nekakav, recimo, svi smo uočavamo poteškoće koje postoje u župama, u vjerskom životu danas, ali nigdje nije bilo da se osjećao nekakav defenzivni stav ili stav kritizerstva ili i koliko god su, recimo, neki kolege žive u jako teškim uvjetima, bilo materijalno, bilo s obzirom na situacije rata u svijetu, bilo s obzirom na to da su im crkve prazne i tako, nigdje se nije osjećao nekakav prizvuk viktimizma i takve stvari, nego jednostavno spremnost, raspoloživost da se ide naprijed, da se uloži svoj život i u navještanje evanđelja. Tako je, u tom je bio nekakav, mogu reći, osobni, unutarnji stimulans, poticaj koji sam dobio iz toga susreta. Lijepo iskustvo, a vi ste i župnik, kao što smo rekli u uvodu, jedne velike gradske župe. Pa u tom kontekstu, što bi bila sinodalna župa? Kakvo je vaše iskustvo? Što je sinodalna župa? U stvari, surađujete li vi s vjernicima, laicima? Ako jeste, kako? Da. Pa to sam negdje rekao da je teško zamisliti i crkva ne pretpostavlja nekakav konačno razrađeni model sinodalne župe. Ali onako kako sam ja doživio iz ovoga susreta i kako nekako mogu reći svoje vlastito iskustvo kao župnika konkatedralne župe, to je župa u kojoj, koja je otvorena za sve. To mi je jedna vrlo važna točka, nešto da je za razumijevanje sinode. Dakle, koja je otvorena za sve, da svatko može biti se tu osjetiti prihvaćen, dobrodošao. Moguće da je to zato što je naša konkatedralna župa, župa u kojoj ima više svećenika, redovito ispovjed, pa ljudi onda dolaze sa svih strana i tako. S druge strane, to je jedna župa u kojoj su prisutne različite stvarnosti. Laici su tamo doista živo prisutni. Recimo, posebno je snažno prisutan neokatekumenski put gdje ima 16 zajednica i to je svaki dan je praktički nekoliko zajednica, to je puno mladih koji dolaze. To je nešto, recimo, što se možda ne vidi toliko objavljeno na internetu, na YouTube kanalima, kao nekakvi susreti mladih i tako, nego jedna dinamika koja traje čitavu godinu i svaki tjedan i oni kroz te svoje susrete doista rastu u vjeri i na taj način su uključeni, doprinose, rastu crkve i zapravo donose onda plodove i u obiteljskom životu i u pitanju duhovnih zvanja i tako dalje. Dakle, evo, to su neke dimenzije sinodalne župe. To je lijepo čut da postoji takva suradnja i tako velik broj zajednica u vašoj župi. Međutim, ljudi često kažu, meni osobno, kako su župe previše klerikalizirane, kako su svećenici izolirani, kako smatraju da sami polažu pravo na neku župu. Mm-hmm. Pa je li to baš tako i može li se to nekako zaustaviti?
Da, mislim, riječ klerikalizam je dosta aktualna od pontifikata pape Franje i ona ukazuje na puno toga, a kad ukazuje na puno toga, onda je opasnost da ne ukaže ni na što. Ja sam pitanje klerikalizma više shvatio kao jedno pitanje unutarnje dimenzije svećeničkog života, u kom svećenik živi, recimo, s osjećajem moći, s osjećajem samodostatnosti i tako. Pa moguće je da se to nekada događa na župi i moguće je da to nije lako u cijelosti izbjeći. Ali mi svećenici ne možemo živjeti bez laika i laici ne mogu živjeti bez nas svećenika. I u tome smislu, ako čitamo poglavlje o laicima Drugog Vatikanskog koncila, onda ono nam najbolje zapravo govori. Upućeni smo jedni na druge. Tako da imamo i fenomen klerikalizacije laika, gdje laici možda bi željeli preuzeti ulogu župnika, voditi i tako dalje, a evo, dakle, svatko ima svoje mjesto, svatko ima svoju službu i onda, mislim, kad smo toga nekako svjesni, da se onda stvar mijenja. Ono što je važno u kontekstu ovoga što sam spomenuo prethodno, prisutnosti laika u župi, jest razumjeti nama svećenicima, i o tome smo nekako razgovarali i u Rimu, i to je negdje za mene vrlo važna tema i uopće iz razumijevanja crkve, da laici imaju kompetencije koje svećenici nemaju. Kao što svećenici imaju kompetencije koje laici nemaju, tako i laici imaju kompetencije koje nemaju svećenici. I nije tu tek riječ o tome da ne znam, laici navještaju evanđelje na svome radnom mjestu na kojem mi svećenici nismo i tako, nego imaju i neke duhovne kompetencije koje svećenici nemaju. Ja sam u tome smislu na ovom našem susretu, na sinodi, dao nekakve prijedloge, primjerice, o uključenosti vjernika laika u sakramente, i to znamo, ali evo, konkretno, uključenost vjernika laika u pripremu sakramenta krštenja. Znači da, recimo, vi kao oženjen čovjek, da imate susrete sa mladim roditeljima koji se pripremaju za sakrament krštenja svoga djeteta, onda vi njima možete doista govoriti što je značilo krštenje za vašu obitelj, kako vi svom djetetu prenosite vjeru. Dakle, vi u tom smislu imate kompetenciju, duhovnu kompetenciju koju ja nemam. Dakle, vi možete doslovno govoriti što to za vas znači da je vaše dijete kršteno, ja to iskustvo nemam. I možete doslovno govoriti kako vi prenosite vjeru svome djetetu. Tako da, u tom smislu, kada spoznamo, razaznamo da jedni ne možemo bez drugih, onda se radujemo suradnji s drugim. I tako, nitko zapravo ne može sve. Hvala vam, Donedo, što ste bili naš gost. I evo, vidimo se nekom drugom priliku. Hvala vama na pozivu i srdačan pozdrav svim vašim gledateljima.